Dobar dan, dragi gledatelji Mreže TV. Evo nas u još jednom izdanju emisije Dišpet u kojoj ćemo danas govoriti o judu. Govorit ćemo o nogometu i naša posljednja tema bit će crossfit. U našem studiju pozdravljamo jednog dobrog splitskog judaša. On se zove Marko Kumrić. Srdačan pozdrav, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan i vam. 21-godišnji student medicine koji je osvojio drugo mjesto na natjecanju European Open Beograd 2017. To se zbilo prošlog vikenda kada je osvojio i svoje prve bodove za svjetsku ljestvicu. Dojmovi iz Beograda i zašto nisi pobjedio u finalu? Pa dobro, u Beogradu je dakle, bila moja prva velika medalja. Dakle, to se zbilo već prekjučer. Pobjedio sam tri borbe, izgledao sam dobro, međutim u finalu sam se malo već umorio, protivnik me nadigrao i tako sam izgubio. Bio je bolji, nema šta reći, nisam jedan od onih pokralo me i slično, ne, jednostavno sam izgubio. Tako je, borac u finalu je bio iz? Francuz. Već poznat od prije? Pa je, već poznat, jedan put me isto dobija, mada taj put sam ja bio bolji, ali na kraju me nešto okrenio i tako. Ali, 2-0 za njega. Ovo što se događalo u prošlosti, kadetski juniorski staž, to je bilo isto dobrih rezultata. Pa ovako, u kadetima sam još bio mlad, onako nisam imao nekih rezultata, međutim u juniorima je to krenilo nabolje, imao sam nekih onako medalja, ne loših, borio sam se na europskim svjetskim prvenstvima juniorskim, međutim tamo nisam ništa ostvario, ali to je bilo jedno važno iskustvo za mene koje mi je pomoglo da sad u seniorima, to jest mlađim seniorima, napredujem i ostvarujem rezultate. Akademski judo klub Student nije zapeo samo na Marku Zlatku, ima tu još dobrih judaša i naravno judašica. Pa dakle, od judašica imamo tu novu generaciju. Najpoznatija je Tiha Topolovec, ona ima dakle, medalju sa europskog mlađe seniorskog prvenstva i sa europskog juniorskog prvenstva. Ono vrlo je perspektivna, mislim da može napraviti neki veliki seniorski rezultat. Također, sa mnom je u Beogradu se borio i Josip Tenžera. Nažalost, izgubio je prvo kolo, ali dakle, to je samo jedno natjecanje, ima još mnogo natjecanja. I od ove mlađe generacije najviše bi istakao dvojicu koji najviše treniraju, a i najbolji su upravo zbog toga. A to su Stipe Malovan i Mate Šušić, mada ima tu još i Lovre Vidaković. I to bi bilo više manje to od ovih šta ozbiljno treba. I Frane Vukićević, da. Moramo spomenuti i judašicu iz judo kluba Split, Tinu Radić koja je osvojila zlato. Da, Tina Radić je bila prva u najtežoj kategoriji, dakle plus 78 kg. To je, mislim, njoj isto prva velika medalja na tim European Openima. Ako ne zna, European Open je nešto ranga ATP 100, tako bi se najbolje mogao upisati, ono neki ekvivalent sa judo i tenis. Kako je Marko završio na tatamiju? Marko je završio na tatamiju? Tako što sam, dakle, ovako ja sam trenirao plivanje i na jednom natjecanju sam bio prvi i nisam dobio medalju jer je bilo nešto VK, nešto van konkurencije, ne znam ni ja, a brat je stalno išao na natjecanja u judo, osvaja medalje i odlučio sam ja da hoću osvaja medalje i tako sam se upisao na judo, eto, to je moja priča. Da, dobro, ali si se upisao i na medicinski fakultet. Pa eto, jesam, dakle, medicina je moja, onaj, a mislim, ljubav, znao sam da ću to studirat. Po meni je to dobar način za spojiti ugodno s korisnim. S jedne strane možeš pomoći ljudima, a s druge strane danas je sve u novcu, a to je jedina, mamo reći, sigurna struka u današnje vrijeme. U Hrvatskoj? Pa i vanka, jedina sigurna. I što će biti, Marko, kako će pomagati ljudima? Dakle, vidit ćemo, ali međutim, dvije najzanimljivije specijalizacije su mi kardiologija i estetska kirurgija. Nemaju veze jedna s drugom, ali eto, te dvije me zanimaju. Kažu da si jako dobar student. A kažu. A mislim, to... A jesam kad. Puno učiš, to medicina nije ovako, neka baš... A učin, sad ne znam je li to puno ili malo, ali učin svaki dan 4 sata. Sad nekome ništa uči 10 sati, ali uče 3 puta godišnje. Ali ja učim svaki dan. I dan svaki dan 4 sata za kraj. Svaka čast. Dobro, vratimo se malo judu. Akademski judo klub Student već dugo godina, možemo tako reći pod navodne znakove, proizvodi dobre judaše. Što je tomu razlog? Konstantnost je ipak najteža. Dakle, slažem se, ali već sam jedan put to spomenuo, možda čak i u ovoj emisiji.
da je judo klub Student za razliku od ostalih klubova usmjeren prema stvaranju rezultata, a ne prema isplaćivanju plaća, ne znam, trenerima i zarađivanju novca. Jer ako želite u Hrvatskoj, pogotovo u judu, raditi dobre rezultate, ne možete očekivati neku veliku navalu novca, nego jer ipak treba, ne znam, dijete poslati da ode na neko natjecanje. Nema mu majka i otac, ne, da su ne znam koliko bogati, nemaju toliko novaca za poslati sa dijete u Berlin svako, šta znam, 3 tjedna. Ja, dosta je natjecanja po Europi. Što sad slijedi za tebe možda još do kraja ove godine? Pa evo, do kraja godine sigurno sad slijedi idući tjedan, to je ovaj zapravo vikend, Grand Prix Zagreb. To je jedan veliki izazov za mene, nadam se da ću tamo dobro proći, siguran sam. I do kraja godine još najvažnije natjecanje mi je prvenstvo Europe do 23 godine, to je mlađe seniorsko. To mi je zapravo glavno natjecanje godine i nadam se medalji tamo. Gdje je to natjecanje? U Podgorici. Podgorica. Dobro, idemo dalje. Ono što sam još htio pitati je kakva je budućnost tvoja u judu? Je li postoje neke želje, olimpijske igre, neka velika medalja na svjetskoj razini? Postoji, dakle, cijeli život trenira da budem olimpijski pobjednik. Mislim, bilo bi lijepo biti prvak svijeta i Europe, ali olimpijski pobjednik je moj cilj. Olimpijska zlatna medalja? Da. Koliko je sad to iz ove perspektive teško dobaviti? Pa nije toliko teško s obzirom na to da ne znam ni na pripremama i na natjecanjima. Borio sam se s najboljima na svijetu, nema tu nikoga koga se ne može dobiti. Znači sve je moguće? Sve je moguće, pogotovo na jednom natjecanju. Ne moraš pobijediti nekoga 10 puta, možeš pobijediti. Možeš izgubiti od nekoga 20 puta ko Čilić od Đokovića, pa ga onda jedan put dobije. Dosjeti da ga na olimpijadi dobiješ. Jako je teško bilo recimo Hrvatskoj zaraditi jednu olimpijsku medalju u jedrenju. Judo je također vrlo kompleksan i egzaktan sport, nema tu šale i loša sreća, kiša, sunce u oči, svi imaju jednake uvjete. Koji su najbolji borci u svijetu, iz kojih zemalja? Pa ovako, u prosjeku, dakle, Japan je najbolji, ipak je to zemlja iz koje potiče judo. Oni imaju neke principe koji danas prolaze u judu, pogotovo prema ovim modernim pravilima. Tu su još Rusi i Gruzijci, oni imaju jedan svoj specifičan stil, oni su onako fizički su vrlo jaki. I Francuzi su koji u svim sportovima dobri jer su dobri taktičari. I to je zapravo najbolji judaš današnjice, Teddy Riner, dolazi iz Francuske. Hrvatska spada u koju kategoriju? Hrvatska spada, prije spadala u ono, može se reći, zemlje trećeg svijeta u judu. Ono, kad mi jedan Francuz vidi Hrvata, vjerojatno bi rekao, kao ono, ko što mi danas gledamo Senegal. Međutim, zapravo, upravo zahvaljujući našim judašima i studenta, dakle, Tomi Marijanoviću i Marijani Mišković, i Barbari Matić, i tako, smo danas na karti, na svjetskoj judo karti, smo tu negdje, svi znaju da Hrvatska nije loša i da ima ozbiljnih judaša. Također i savez je naš proglašen, mislim, nešto najuređenijim savezom, to isto dosta znači ono, za razvoj sporta. Da, imali su jednu grešku i to kardinalno, ali nećemo sad o tome. U svakom slučaju, zašto je judo dobar za mlade? I kako ćemo sad objasniti roditeljima da dovedu dijete u klub i zašto da trenira judo? Pa evo, ne treba puno objašnjavati. Mislim da činjenice govore same za sebe. Dakle, UNICEF je, mislim, proglasio judo najkvalitetnijim sportom za razvoj djece od 8 do 12 godina. Ne znam sad točno po godinama, ali tu negdje. Također, možemo sad reći svako svog konja hvali, ali osim juda, dobar je sport i gimnastika, to nije, to nije sporno. Znate kako ono dođu gimnastičari pa kažu moje najbolji, pa dođe plivanje moje najbolji. Većina tih sportova je kvalitetna za dijete, ali mislim da borilački sport ipak ima jednu specifiku jer nauče, osim motoričkih vještina, mislim da su najbolji za način razmišljanja. I djeca koja izlaze iz borilačkih sportova puno su sigurnija u sebe. Jer ipak kad se naučite obraniti sami sebe, onda se nećete bojati nekih drugih stvari. Da, slažem se. Roditelji uvijek imaju pitanja, je li to skupo, hoće im biti hladno nogicama, hoće se ozlijediti? A kao i u svakom sportu ima ozljeda, to nije ništa novo. Međutim, ako se pravilno trenira i radi, te ozljede će se proći, a doći rezultati. Kad dovesti dijete na prvu igraonicu džuda? Pa zapravo... 6-7. Pa, najbolje je što ranije. Ja sam recimo relativno kasno počeo trenirati, to je u 5. razredu osnovne škole. To je taman granica da ne možete napraviti ozbiljnu karijeru. A u većini sporta, zato što ste dotad već dovoljno motorički razvijeni, da ne možete naučiti te neke osnovne principe.
ne možete sad 20 godina početi trenirati nogomet, šta ja znam. Tako, iako je bilo slučajeva kad se tamo 16-17. Je, ali to ima jedna druga stvar. Oni su počeli trenirati sa 16-17, ali su cijeli život igrali nogomet. A nije niko došao na, ne znam, tenis ili neki sport koji nikad nije igrao, pa je sa 16 godina počeo igrati. Šta rade ti najmlađi kad dođu u svoje prve treninge? Kako oni to uče? Pa zapravo rade te najjednostavnije vježbe, kolut naprijed, kolut nazad, malo balansa, sve ono za razvijanje motoričkih vještina. Neki, dosta trenera zapravo pogriješ u startu tako što ide naučiti tu djecu nekim velikim tehnikama, ali zapravo to nema smisla, puno bitnije je naučiti ih tu osnovnu motoriku. Tehnika se nauči u 10 minuti. Naš gost u studiju, dragi gledatelji mreže TV emisije Dišpet, bio je Marko Kumrić, 21-godišnji džudaš Akademskog judo kluba Student, koji svoje prve bodove osvojio u seniorskoj konkurenciji u Beogradu prošlog vikenda. Budući olimpijski pobjednik, mislim da sve što si zacrtao do sada išlo u tom pravcu i da se ostvarilo, pa zašto ne bi zlatna olimpijska medalja za hrvatski i splitski judo. Hvala još jednom, pozdravam svim judašima grada Splita i još jednom sve čestitke na prvim bodovima. Hvala. Mi ćemo sada pogledati dva priloga koja smo pripremili za vas. Prvi govori o nogometnoj utakmici između Hrvaca i Primorca u sklopu petog kola treće Hrvatske nogometne lige u Stobreću. Igrali su Primorac i Hrvace. To je derbi dosadašnjeg dijela prvenstva, jer je Primorac treće plasirani, a Hrvace na vrhu ljestvice. Susret je protekao u inicijativi domaćina boljim prigodama za Primorac, međutim na kraju su gledatelji uskraćeni ostali za ono što najviše vole, to su pogodci. Pred oko 300 gledatelja u Stobreću je odigran derbi dosadašnjeg dijela prvenstva. Prijatelji su domaćini ozbiljno vratima gosti u nekoliko navrata, naročito na početku drugog poluvremena, međutim lopta jednostavno nije htjela u mrežu. Danas je takva utakmica bila, borbena, čvrsta, imali smo neke prilike, to nismo iskoristili. Vjerujem da smo bili bolji protivnik, ali na kraju svakom pobod pošteno. Vidjeli smo, vaša ekipa ostvarila je do sada u ovoj sezoni dobar rezultat i igrate možda i među ljepšim nogometima ove ligi. Ja se nisam iznenađen, ali igramo, kako ste rekli, pošteno. Prvo je pristup pravi konstantno i iz toga dođe lepršava igra. Nastavit ćemo tako, bit će dobro sve dalje. Danas u potpunosti zadovoljni ili u nekim segmentima možda moglo ipak malo. Možda na kraju nedostalo malo ideje. Nedostalo ideje, pukli smo zato što je bila borbena taka danas baš utakmica, ali uglavnom sam zadovoljan. Uvijek ima šta bi moglo biti bolje, ali uglavnom. Gosti iz Hrvatska još jednom su pokazali koliko su ozbiljna ekipa i kako s razlogom trenutno vode na ljestvici treće Hrvatske nogometne lige Jug. Gotovo 90 minuta bili su u podređenom položaju, organizirano se branili, a prvu ozbiljniju šansu imali su tek u samoj završnici susreta. Na kraju su ipak jednom zrelom igrom nastavili ono što im je i cilj ove sezone, a to je osvajati bodove, pa tako nose i jedan iz Stobreća. Tvrda, teška utakmica, mi smo došli po nešto, nismo mi došli sada srljaj da ćemo mi doći u Stobreć, da ćemo mi po navodne znake uzeti tri boda. Mi smo došli nešto uzeti, bod smo uzeli i nadam se da smo ga zasluženo uzeli. Jesu li sve igrači vaši ispunili što ste vi danas očekivali ili možda moglo nešto i bolje u nekim segmentima? Slažem se, možda je moglo biti bolje, a možda u nekim situacijama moglo biti bolje. Kažem, opet ponavljam, mi smo po nešto došli, mi smo to ostvarili i vraćamo se sretnim kući. Kakav je vaš sad dalje raspored i planovi? Pa sad imamo kući Splita, mi se svaku utakmicu pripremamo i za ovu, znači idemo na tri boda sa šta Bog da bit će. Stobrički Primorac bio je bliže pobjedi, međutim za to je trebalo učiniti nešto više, a možda je jučer ipak nedostajalo malo ideje u završnici mnogih napada ekipe trenera Bilonića. Sve u svemu, ove dvije trećeligaške ekipe jučer su gledateljima ponudile jedan zanimljiv trećeligaški susret, nažalost bez pogodaka i na momente uz izostanak dobrog suđenja, jer bilo je nekoliko spornih situacija i na jednoj, ali i na drugoj strani. Igračima obiju ekipa nema se što zamjeriti, dali su onoliko koliko mogu u ovom trenutku. Znamo smo od početka, će biti vrlo čvrsta utakmica. Stavili smo se maksimalno, odradili to kako treba, nažalost nismo uspjeli uvati tri boda, ali zadovoljni smo i rezultati. Ostaje žal, za tri boda imali smo dvije šanse, dobre crte, njihov golman skine s kornera. Na kraju oni šansu u 90. Sve u svemu realan rezultat, ali ostaje žal za tri boda. Idemo dalje sad u Dubrovnik, po još bolji rezultat od ovog i to je to. Znali smo da nas čeka jedna teška i tvrda utakmica. Domaćin ima jednu mladu čvrstu ekipu, brzu, dosta pokretnu i vrlo spremnu.
Zato smo tako smo znali da nas čeka jedna jako teška utakmica i bilo nam je bitno prije svega ne izgubiti, a ako uspijemo nešto napraviti, bilo bi svakako dobro. Što se tiče samih Hrvaca ove sezone, malo komentar na ovih par kola i sljedeće protiv. Pa Hrvatski imaju i ove godine jako dobru ekipu, uvijek se promijenje 4-5 igrača, ali glavina momčadi ostane uvijek tu na okupu, tako da se ostali brzo uklope. A do sada smo vrlo zadovoljni s početkom sezone, nismo primili gol, imamo ovo 11. bod i sad nas čeka jedna utakmica sa Splitom, također teška i tu se nadamo još 3 boda. Primorac se trenutno nalazi na trećoj poziciji s 10 bodova koliko ima i četvrtoplasirana Oranija, a Hrvat se s bodom više, odnosno s 11 bodova, dijele prvo mjesto s Kroacijom i Zmijavaca. Na začelju lige nalaze se Val, Zagora, Imotski i Gošk sa po 3 osvojena boda. I za kraj smo vam pripremili još jedan prilog, govori o crossfitu, odnosno jednom natjecanju koji će se dogoditi sredinom sljedećeg mjeseca u Spaladium Areni. U našem gradu se sredinom mjeseca listopada održava jedno zanimljivo natjecanje koje potpisuje kao organizator CrossFit Klub Split. Sa nama je Tina Erceg koja će nam malo više objasniti o novom jednom pokretu i zašto je Split opet domaćin nakon prošle godine i Bačvica sada u Spaladium Areni. Srećan pozdrav, dobrodošla. O kakvom se natjecanju radi? Pa ovako, radi se o jednom od najpopularnijih natjecanja u funkcionalnom fitnessu, crossfitu, koji je normalno krenio iz Amerike i u nas je došao tek ima 5 godina i sada je to trenutačno u Hrvatskoj kao i u ovom dijelu Europe jedan veliki boom. Mi smo se kao organizatori okušali prošle godine na Bačvicama s organizacijom tako većeg međunarodnog natjecanja upravo u tom tipu fitnessa. Ispalo je jako atraktivno, dobro organizirano i eto ove godine je privuklo i do 230 natjecatelja koji su morali proći online kvalifikacije da bi došli ove godine u Spaladium Arenu. Posljednjih godina crossfit je sve popularniji u nas. Tako je, doživio jedan veliki boom. Najviše ljudi misle da je to malo ovako preintenzivno, međutim u svakom klubu ima najviše onih rekreativaca, znači ljudi koji 95% je rekreativaca, a onih nekih malih 5% trenira da bi napredovalo, da bi išlo na nekakva natjecanja. Radi se o spoju dizanja utega, odnosno treningu s opterećenjem, o body weight vježbama, odnosno gimnastici i kondicijskim elementima uključenih u to sve, kao veslanje, trčanje, ljeti plivanje i na bilo koje natjecanje plivanje. Tako da je dosta je raznoliko. Radi se u svim sistemima, onako ne radite samo, dugo trčite i svaki trening isto, jednostavno ne dozvoljava se tijelu da se adaptira svaki novim treningom, plus nije monotono, radi se u grupama, ne prevelikima, normalno da se može nekakva kvaliteta zadržati, da trener može paziti na pokrete, na kvalitetu pokreta, jer ipak je cilj da je zdravlje, da smo ono, da smo bolji, da smo funkcionalniji u životu i da normalno nekim pokretima se ne ozlijedimo. Kako će točno izgledati natjecanje u Spaladium Areni, kad počinje, koliko će biti hrvatskih predstavnika ukupno natjecatelja? Pa ovako, natjecanje se odvija 2 dana, znači u Spaladium Areni 14. i 15. 10. Natjecatelja ima 230 iz 26 zemalja iz Europe i Amerika, USA, imamo isto jednog predstavnika. I sada natjecanje je takvog formata da si morao proći 4 treninga, nakon čega ide polufinale i finale i može se očekivati jednostavno onako jedno napeto natjecanje neviđeno još na ovako na ovim prostorima i mislim da će ljudima biti interesantno doći pogledati. Ulaznica, je li to nešto košta? Ne košta ništa, znači ulaz je slobodan, svakoga koga zanima je dobrodošao da vidi malo uopće o čemu je riječ, a pogotovo jer će vidjeti nekakve evropske zvijezde u ovom svijetu, tako da će onako vidjet će ljude koji mogu dizati utege, koji su ludilo u gimnastici, onda i neće ništa biti jasno kako su sve to spojili. Eto, u tome je čar i konkretno ja sam se zaljubila u to i konkretno drago mi je da su se onako dva nepopularna sporta, dizanje utega, gimnastika, da su se ovom pričom popularizirali. Hoće li neki Hrvat imati priliku doći u samu završnicu?
Pa mislim da hoće. Hrvatska ima jako dobrih natjecatelja. Nadamo se da će doći do finala neki. Međutim, ovo natjecanje je ove godine 90% imamo stranaca, 10% Hrvata, jedno 15 ljudi je iz Splita i eventualno još 10 iz cijele Hrvatske. Tako da će natjecanje stvarno što se tiče kvalitete samoga neće biti početničko, nego baš ljudi koji su, ajmo reći većina njih koji su i profi, bit će tu u Splitu. Kako će izgledati dvorana, kako ćete opremiti, je li to sve skupa zahtjevno? Sve skupa organizirati, tako veliko natjecanje je jako zahtjevno. Prvo od zakupa same arene do najma opreme. Oprema mora biti od jednoga, znači sponzor, znači sve šipke moraju biti iste, ne može biti jedna šipka ovakva, jedna onakva. Znači oprema je stvarno, što se tiče opreme, to je skupo. Arena će imati jedan veliki setup, jedan rig veliki od 12 pozicija na kojem će se ljudi vješati. Imaće mjesto za zgibove, za dizanje nogu do nosa, za bacat medicinku, za dizat utege prostor, za šetati na rukama isto dio arene. Trčat će se, svašta će se raditi. Mislim da će biti stvarno interesantno i ovim putem bi eto pozvala sve ljude koji su zaljubljeni u sport da dođu pogledati to. Prošle godine natjecanje ste organizirali na Bačvicama. Zašto ste se ove godine organizirali na zatvoren prostor? Organizirali smo se, smo htjeli napraviti veći event. Znači, to je bilo u prvom redu. Bačvice su se pokazale za početak, za probijanje, onako je jako atraktivno, jer nigdje u svijetu, mislim, ima, ali nema onako kako mi to ovdje u Splitu znamo napraviti. Vidjet ćete na samim snimkama kako je to izgledalo, međutim za jedno veće natjecanje, za 50 sudionika više, jednostavno se nema prostora toliko koliko nama treba i zato smo je to odabrali u prvom redu s Palladium Arenu. I Tina Erceg će nastupiti kao natjecatelj? Tina Erceg ove godine će biti u organizaciji jer, kao što sam rekla, to je malo već veći posao, ali zahtjevno je to sve pripremiti i da štima satnica, sve volontere uputiti. Tako da ove godine sam u organizaciji, prošle sam nastupala, osvojila, a kakvo je stanje sada, bolje da sam u organizaciji jer vjerojatno ne bi osvojila ove godine. Dobro, svakako, omjer muškaraca i žena na natjecanju? Još uvijek dominiraju normalno muškarci za jedno, pa sigurno dva puta više ih ima i tako mi otvaramo ta mjesta, znači znajući da je ženama to, imamo dvije kategorije, ima to na teža i ona lakša gdje ne dominiraju toliko gimnastički prezahtjevni elementi i gdje ne dominiraju velike težine s utezima. Tako da je pristupačno, svi se mogu natjecati. Muškarci su još uvijek kao muškarci, su time više zaokupljeni, ali i žene isto sve više su zainteresirane za ovaj tip fitnessa, za bavit se. Stvarno, znači svaki hobi je super, ali stvarno je sve veći interes žena u samom tom treningu s opterećenjima, s kondicijom, s gimnastikom, stvarno ima. Gimnastika, fakultet, crossfit, dizanje utega, ima li kraja za tebe? Pa iskreno ne znam, ali moram reći da moram stati na balun. Znači, u svemu tome sam najviše jer to volim. To je jedan moj nekakav sportski put koji nakon moje karijere koja mi je bila stvarno u životu. Evo sad vidim tek koliko mi je tada bilo lako, da sam samo studirala i trenirala, putovala, borila se ono za sebe. A sad kad malo počneš radit, onako sve je to puno teže. Fali mi taj jedan natjecateljski dio, natjecateljski duh koji sam upravo ovdje pronašla, da mi je izazov. A s druge strane, sretna sam jer samo sam nastavila svoj put, radim ono što volim, radim s djecom, radim s odraslom djecom i stvarno, eto, uživam. Još za kraj, još jedan poziv gledateljima naše televizije za natjecanje u Palladium Areni. Dođite nam na natjecanje, dođite nas podržati, vidjeti uopće čemu se radi i nadamo se da će nam to biti samo nekakav vjetar u leđa za iduću godinu, da to bude još bolje. Hvala Tina i puno sreće i uspjeha u vašim nastojanjima za popularizaciju crossfita kao i za organizaciju ovog natjecanja. Hvala lipa. Mirko Peković ispred CrossFit kluba Split. Pred vama je zahtjevno natjecanje sredinom listopada u Palladium Areni. Jeste spremni? Mi smo spremni, volonteri, suci, oprema, sve je spremno s naše strane. U svakom slučaju recite nam kako nabavljate opremu? Oprema dolazi od našeg partnera iz Slovenije. Kamion 40.000 eura opreme dolazi, to se sve montira na dan natjecanja i za dva dana ide ponovo čaj u Sloveniju. Po čemu je ovo natjecanje drugačije od onog prošle godine na Bačvicama? Jedno duplo više natjecatelja,
25 zemalja, jedna od najvećih nagrada u ovom dijelu Europe, nagradni fond je 10.000 eura. Došli su jedni od najboljih crossfitera Europe, regionalni, tako da je jedno dvi skale poviše od prošle godine što je bilo na Bačvicama. Svakako svake godine moramo ići naprijed, mora biti bolje, mora biti veće, jedino je to da nas se malo više prepoznava sponzora i to bi bilo baš pravo evropski. Jel? Hvala Mirko, sretno. Hvala vama. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Opet smo s vama za 7 dana. Pratite i onda emisiju Dišpet, a do tada srdačan pozdrav.